Evo, ljeto je ovdje, super, hvala Bogu, čekali smo ga kod Deda Mraza. I na mojim društvenim mrežama bit će malo drugačije nego prije. I ako želite, rašćete sa nama ovog ljeta i osobno, i financijski, i profesionalno. Naš tim i ja pripremili smo treninge, radne listove, priručnike, sve što vam je potrebno da razvijete samopoznanje, postanete motivirani, disciplinirani, produktivni i pronađete svoju sreću. I svaki tjedan ćemo se pozabaviti jednom temom za koju mislim da je neophodna za postizanje uspjeha. I cilj tih ljetnih aktivnosti na mojim društvenim mrežama je usrećiti vas i početi ostvarivati vaše snove. I također ćemo puno razgovarati o djeci, poboljšanju odnosa i financijskoj slobodi. Pozovite prijatelje i poznanike da lajkaju stranicu. Kada dostignemo 300.000 pratitelja na Facebooku, podijelit ću jako, jako lijepo nagradu. Vjerujte mi. Zašto ja? Odgovor je jednostavan. Jer ostvarujem svoje ciljeve. Nije važno jer su li drugačiji ti ciljeve od vas. I ne pokušavam nikoga uvjeriti da živi kao ja. Ali činjenica je da ih ostvarujem. Jer uvijek nađem motivaciju. I prvi tjedan razgovarat ćemo o tome što stvarno želimo i postaviti ciljeve.